U ovom videu zajedno završavamo radove u kuhinji koji su nam ostali od prethodnih dana. Malo improvizujemo, malo učimo usput i korak po korak privodimo kraju ono što smo započeli. Pripremam brzo domaće jelo, a navratio je i svekar. Sad mi smo... Nećeš mi se tako lako... Naravno, tu su i moji mali zeleni uglovi, biljke koje uvijek nađu način da me uspore i podsjete da obratim pažnju na detalje. Od kuhinje, svakodnevnih obaveza, pa sve do tihih večernjih trenutaka kada kuća utihne. Ako volite realne, nenametljive vlogove, male promjene u domu i život onakav kakav jeste, ostanite sa mnom do kraja videa. Već ste vidjeli u prethodnom vlogu da smo sami sebi mijenjali radnu ploču i pećnicu u kuhinji, ali kao i obično uvijek nešto ostane nedovršeno. Tako je i ovaj put. Ostale su nam još lajsne koje nismo stigli završiti prethodnih dana. Evo upravo sam. Garancija. Smjest. Nisam još našla neko mjesto. Hajde. Da sad ovdje stoji. Ne smislim djeću. Pogledaju koji mi papiri dođe, znam sve šta me bacite da vidi. Garancija. Sad samo na bosanski jezik ostavi i to i to. Ima, piše tamo garancija, hajde ostavi sve. Da ti uvijek ima. Moram ja već reći. Vidiš ovo ovdje što nije idealno. Vidiš, pogledaj. Vidiš? Ja to si tako rekao, kad smo radili. Nisam, ja sam tebi rekla do ovdje. I ne može dobro. I ne može, pa nemoj doći sad, ko rekla nisam tako rekla. Mogu zabušiti. Pa eto, i ovo trebamo skratiti. Pa ćemo i ovo sad raditi. Sve zavisi kad ću ovo završiti. Ako budemo I ovo trebamo skratiti. Ako budemo ovako napredovali, garant nećemo ni ovo. Ne znam, ovo sve mi je puno. Pa gdje ovo ovdje spušta, na stol? Pa neke valja mi vratit sve. Pa hvala Bogu da valja. Veče je i već je prošlo 19 sati. Nakon večere i večernje kafe odlučili smo da se bacimo na posao. Suprug je krenuo sa rezanjem i pripremom lajsni, a ja sam naravno prvo morala skloniti sve stvari iz kuhinje. Opet isti scenario. Evo vidi, to je taj ćošak. Eto mi kako to posjeći. Pa neću malo ću, pa ću ja ovdje nisam centru si. Ću napolje i snim sjeći. Pa ako misliš da ćemo platiti, znači. Jel misliš da ćemo? Pa ne znam, ne mislim ništa, ne znam. Pa eto i proba. Nema, ne. 7 popit se vrati.
Pa sjeci ovdje. Čuješ? Neću, nije mi... Teško. Dok on radi, ja sam iznijela stvari i sjela za laptop da malo radim na novom videu, dok ne zatreba opet moja pomoć. Ja, tu. Hajde, gdje ćeš je? Pa moraš se maknuti da zamjerim. Gdje mi prava? Ode mi cvijet. Ode mi sve. Možeš doći, Čedi, ako hoćeš malo i crni sad zavedeš što sam. Nažalost, te večere nismo uspjeli završiti sve. Falila nam je još jedna lajsna, pa smo morali odgoditi nastavak. Fali nam još jedna. Ja, I fali nam i crne utičnice. Osvanuo je novi dan, a poslije podne nam je navratio svekar. Pripremila sam jedno brzo domaće jelo od kukuruznog brašna, koje sam dobila od mame. pogodno. Pa fali malo žute frite. Malo tako što bi gotovo. Ja. Ako ništa ponese za večer. Pa ja. Mogu pomiti, a to ću ja samo tu. O, Mama, žutu, kukuruznu, ne znam odakle joj. što? Još jedan ovo še. Popio.
A trebam napraviti Benji probu. Nisam otkrila. Bome ovdje sad jutro kao da je snijeg pao. Jutro je baš je bilo puno. Ovo jelo se može pripremiti na više načina, a ja sam se odlučila za jednostavnu varijantu. Napravila sam smjesu od kukuruznog i bijelog brašna, svježeg sira, jaja, mlijeka i praška za pecivo. I sve to ide na pečenje u rednu. Zrak treba izračiti. Mora izračiti sve radijatore. Kaže nadvor. Da samo je možda preći. Crtu. Ja ovdje gledam a potpuno ti usraju divno da šusti ono da oni sad imaju svi poklova. Pa šta ćeš sad, danas je to tako, svi rade i svi moraju imati vozilo i eto. Ali eto, vidi kako godine brzo prolaze. Ja se sjećam kad smo išli, kad su pričali. U krilo se uvali, mali bio. Začas godine prođeš. Na kraju sam smjesu ipak prebacila u malo dublji pleh jer sam se bojala da bi moglo izaći tokom pečenja, bolje spriječiti nego čistiti redno. Na kraju, po želji, može se preliti vrhnjem za kuhanje ili mlijekom i kajmakom. Kad budeš izvadit ću. Da ti izvadim? Da. Ne možeš sad. Sam. Pa nam dođe, Ja, aj dobro. mogu malo čaja potisnu, ne da valja sad. Ja. Pa ja, uči ja da Upalite lampe na polju. još. Aha, hoćeš probat to? Mm. Sad mi ti ne jedemo više tjesteninu kao prije. Luka, ti ga nećeš više, ljudino. 3 dana nisam mogla izračiti kući. Dobro, ja sam vidjelo. Strašno. Samo vidite Strašno. Evo, rekao sad dok ne izađe, tu valjda izlazi nešto. A vidiš ovo sad kako, gledaj. Vidi kako može. Svidio. Ja mogu češko Ja. I vidiš šta, na primjer, nisam još isprobala sve, samo pečem na ovom ko na onom što sam imala, ovdje ima isto koji na onom. A ovdje, znaš šta, kad upalimo
prije vek da se zagrije, nema potrebe, ovdje ima naš poretu sad dođe, automatsko nešto što podigne temperaturu. I vidiš ima do Haman koliko ovo dođe, 300 valjda, jel? To je 300. Mislim, Kako brzo, pa kolo, sekunda vrelo. ja da mu pokažem. Vidiš? Sve ostaje. I znaš kako brzo zagrije? Evo staje ruku. Sekunda. Sve što je žiga. Gleda. Jesi vidio? Ugasi da. I gotovo. Žiga Zagrijano. vidi se. Da. Hvala vam, dođite. Hvala sam ba. Sad vidimo. Nakon što smo ispratili svekra i večerali, odlučili smo da odemo do BM-a, u moj rodni grad Živinice. Trebalo nam je još par sitnica, a usput smo malo i prošetali. Tako je to, gdje god se loži sad zimski period. Jako je puno naseljeno. Znači idemo prvo u BM. Po onu lajznu što nam fali. Lajsna jutu sam cijeli bio. Aha. I u traku sam bio. Kad smo se vratili kući, nastavili smo posao koji smo započeli prethodnog dana. I večeras haos. Još malo. Nikad haosa neće nestati. Joj, kako mi je to tako ostalo? A ja nisam odvrtala utičnice, nisam znala. Skini malo nekako. Da je ispraviš. kodiš, ja. Pa ti si to zavrtao kad si krećio, jel? Šta već, ne znam. Ali, jesi možda trebao nešto isključiti? Aha. Da te neće struja dernut. Hajde naći trubu. Subhanallah. Nego? Dragi Armine. Pa presjećaš kablo. Neće. Pa vidi tu si ga eto malo dotak. Zvano, opusti se. Ne mogu se opustiti, to je struja. To je struja, halo. Armine. Ma ne, Arminu, ha priču, ha ne priču. Od kada nam je oči para. I meni para, ali to se ne radi tako. Valjda bi se trebalo ugasiti. O tako? Evo Oj, počne. što se zafrkao je čovjek. Ja ovo ne mogu da gledam. Znači ne mogu da gledam. Ležim i čekam da vidimo da se šta desi. Nećeš mi se tako lako riješiti, vodi snimi ako hoćeš. Završio sam, šta? To ću snimiti. Pa evo snimam. Pa šta ću snimat, taj? Postaviš ti ukrivo pa ćeš onda... Ne smiješ ukrivo postaviti. Ja, Ne sumnjam ja. se ponovo. Ne sumnjam ja u tvoje kvalitete. Ili ispravio? Ja. Nije mi problem. Kakav ti je ovo brend ovdje? Najbolji na svijetu.
Mislim da ti je malo ukrivo. Malo ti je ukrivo. Koji je dan trenutno? Potvrdio sam skat, vrata nisam iskreno zavrtao kako bi bio ovako. Ne moram dirat, ono sam izađe, ja istiram ruke, česnat, malo ću ispirat možda česma, ali to je sigurno ne prljavije kao što je. I stvarno se ovo otvori, da se može dosut. A ne, općenito to sve. A to je predstavljeno nekom nešto, ne znam. Ne znam zašto. Ko će znati, subhano? Kako neće znat? Ovo je za... Čitao mi. Ne znam. Tako. Jes. Dođite na kraj dana, uspio sam još postaviti ova... Krompir dobar. Još sad zastave. Malo sam se napatio, ono više. Evo ću ovako stojati. Šta je ovo? Ono, A zašto mi nismo ovako snimali temu? Bilo nam nabrzino nekako sve. Ne, ovo za lijepo, da. Baš. deska. Potrebno sam. Naredni dan ponovo smo odlučili da završimo još neke sitnice u kuhinji. Ja sam ispraznila kuhinjski ormar kako bi suprug mogao skratiti police koje su malo stršile van. Dole iz sprata. Gdje? Gajbice, znaš dole gdje stoji. Kad uđeš u sobu sad, odmah ovdje uz dasku za onu graviću, kajba jedna nadruža. Ja. Važu taj zelena čini se. Ja se nam nisam super napravila. A bude nam ima prilično. Ja. Nešto. Neki brok ispekne žene. Ovo mislim da odim ženi samo da posjetim. Strašno. Treba. Strašno. Mogla bi ti nama malo i kokica. O, ne, Ne mogu ni ja meni dobila, već samo oči hladne. Sad. Da. Možeš ovo predržat malo. Jer koliko treba proći? Zbjerka sam daski sve. Ja. Pušti to sad ovdje, ovo ovdje drži. Ima još jedna, ček. Okej. Sad je ovo gore. Ajde. Držat da se ne bi... To radi šta si rekao. Evo, nadam se da će to biti tu sad. Ma, hoće ja šta. Samo nemoj puno steza. Koju ćeš sad, pošto ovu hoćeš dole, ova se gore više vidi možda. Da vidim, nisu oni. Gore se ona jedna vidi, ja, a ova... Znači prva dobro. Da. Vidi sad. Ovu srednju. A da, Ja. moraš ti, nisu ti tačno bile, ja? Ne moraš. Pa nisu oni sad tačno. Nisu. Vidi sad ovdje, vidiš. Ja vidim, stani malo. Znači, Samo povuče sekundu. malo do kraja. Samo sekundu, previše si ga malo gore u visinu izgleda podigu. Ni on je na isto. Hajde na vezi, hajde. Nakon obavljenog posla sve sam očistila i vratila namirnice nazad.
Dok sam čistila, svi su već otišli na spavanje. Bilo je prilično kasno. Tada sam primijetila da mojim biljkama treba malo osvježenja. Na neke sam, priznajem, zaboravila, poput ovog spatifiluma. Iako je on već naredni dan bio kao nov, ali ga je grijanje na klimu jedno vrijeme baš iscrpilo. Prilično dugo ga nisam zalila. A jedno vrijeme nam je i klima radila i mislim da je i to jedan od razloga što mu se ovo desilo. Uglavnom, sada je dobro. Cvijeće zimi nikada ne zalijevam gnojivima, osim strelicije, nju jednom mjesečno. Sve biljke tuširam jednom mjesečno, a najčešće ih zalijevam ostajalom vodom po potrebi. Naravno, znaju pretrpiti i vodu sa česme. Pratim ih jer nijedna biljka nema iste potrebe. Neke traže češće zalijevanje i orošavanje, a neke znatno manje. Presađene zamije također fino napreduju, a jedna nas je već obradovala novom granom iz zemlje.
Biljke je dobro s vremena na vrijeme i premjestiti, jer im neka mjesta jednostavno ne odgovaraju. Na primjer, moja sanseverija je počela mijenjati boju listova iz tamno-zelene u svjetliju. To je najčešće znak previše vlage ili nedostatka svjetlosti. Iako ona može preživjeti bez mnogo svjetla, listovi tada znaju posvijetliti, izgubiti šare ili se mnogo izdužiti. Zbog toga sam je premjestila u hodnik pored druge sanseverije, koja je tu već duže vrijeme i izgleda zaista lijepo. Izgleda da joj ugao u dnevnom boravku i ne odgovara baš. Već je prilično kasno. Sa biljkama uvijek izgubim pojam o vremenu. Još samo da osvježim biljke iz garderobera i idem na spavanje.